Odavno su videoigre prerasle adolescentske sobice zaluđenih informatičkih frikova te postale globalni fenomen. Pa ih tako danas ne igraju samo muškarci svih dobnih skupina, nego i žene. Dokaz tomu je i popularnost jedne videoigre koja ima 250 milijuna registriranih igrača, više nego što 229 država svijeta ima stanovnika. Ples iz te igre Floss toliko je planetarno prihvatljiv da je poznat i onima koji nikad u životu nisu imali doticaja s tom videoigrom. Danas je industrija videoigara jedna od najvećih komponenti sveukupne industrije zabave. Njena procijenjena vrijednost u 2018. godini je negdje oko 138 milijardi dolara, a čisto samo za usporedbu, hrvatski BDP u 2018. je procijenjen negdje oko 60 milijardi dolara. Tako da zapravo industrija igara danas u svijetu vam je 2,3 puta veća od sveukupne gospodarske aktivnosti u Hrvatskoj. Moćna industrija videoigara vrijedi više nego glazbena i filmska industrija zajedno, dok su u prošloj godini glazbena i filmska industrija zaradila oko 55 milijardi dolara. Industrija videoigara sama je zaradila više od 130 milijardi. Nadmašila ih je ne samo po prihodima, nego i po brojnosti publike, a svoju ekspanziju može zahvaliti dobroj internetskoj umreženosti. Također, danas se videoigre ne igraju samo na jednoj platformi. Više nije potreban jak kompjuter s moćnom grafičkom karticom. S pomoću cloud gaminga možemo i na našem pametnom mobitelu igrati najpopularnije igre koje su dostupne besplatno. To znači da je sama igra besplatna, ali u igri vam je neke komponente se plaća. Tipa, ne znam, imate 5 života, u igri potrošite 5 života, ali vi biste još malo igrali, pa možete platiti 2 kune da dobite još 5 života. Pričam, jedan samo vrlo jednostavan primjer. Ali ti modeli su puno složeniji. I mislim, među ostalim, mi smo radili neka istraživanja u suradnji sa hrvatskim nekim kompanijama vezanim za ponašanje korisnika. Ti modeli su jako optimizirani da iz vas izvuku najviše novca. Besplatne igre vam danas najviše zarađuju. I naši znanstvenici rade na usavršavanju cloud gaminga. Cloud gaming izaziva jako visoko mrežno opterećenje za jedno normalno igranje na nekim normalnim uvjetima. Potrebno je jako nisko kašnjenje, jer je igranje interaktivna usluga, a s druge strane potrebna je visoka brzina pristupa samom poslužitelju, jer ovaj video koji se šalje, to vam znaju biti brzine više od 30 megabita po sekundi, uglavnom što je jako puno. A ono čime se mi bavimo na Zavodu za telekomunikacije je zapravo mi istražujemo iskustvenu kvalitetu krajnjeg korisnika korištenjem ove usluge, a posebice kada su neki ograničeni resursi u mreži. Plan je zapravo da se pronađu te neke strategije prilagodbe same usluge uslijed tih nekih ograničenja mreže, uslijed tog visokog kašnjenja i niske brzine, kako bi poboljšali tu iskustvenu kvalitetu i optimizirali ju. Industrija u Hrvatskoj je dosta uspješna. Iako mi u Hrvatskoj nemamo obrazovanje na sveučilišnoj razini, odnosno studijske programe koji su posebice posvećeni edukaciji studenata u području razvoja dizajna igara. Stoga smo mi sa FER-a i kolege sa Akademije dramskih umjetnosti, Akademije likovne umjetnosti, studija dizajna pri arhitekturi i Fakulteta organizacije informatike iz Varaždina prijavili jedan projektni prijedlog, on je prihvaćen za financiranje, čiji je cilj izraditi standarde kvalifikacije i zanimanja i kreirati studije cjeloživotnog učenja, ali i diplomski sveučilišni studij za programera igara, za dizajnera igara, za umjetnika igara i za producenta igara. Odavno videoigre nisu samo zabava za najmlađe. To je jedna od najprofitabilnijih industrija u svijetu koja nezaustavljivo raste. I to u tolikoj mjeri da bi uskoro igranje videoigara moglo postati olimpijski sport. Naime, organizatori olimpijskih igara, koje će se održati 2024. u Parizu, razmatraju mogućnost uvođenja e-sporta, odnosno igranje videoigara u olimpijski program.